Prošla je godina dana od smrti našeg prijatelja, gradonačelnika i predsjednika stranke Bandić Milan 365 stranke Rada i solidarnosti. Prije godinu dana bio je topao dan, ako se sjećate. Danas je malo prohladno, pa se nadam da nam neće to smetati da na svečani način obilježimo ovaj trenutak. Vidite i sami ovdje koliko je vijenaca i koji dojam je nakon godinu dana ostao iza gradonačelnika Bandića. Bandić je iz više različitih razloga, pojedinih grupa, struktura u javnom diskursu bio zloglašavan. Međutim, njegovo prisustvo, njegov lik u sjećanju građana je nemjerljiv i takav će ostati i u budućnosti. Gradonačelnik Bandić bio je osoba izuzetno socijalno osjetljiva. Bio je humanist, bio je uključiv. Od njega u njegovim programima i aktivnostima bilo je mjesta za svakoga. I s lijeve, i s desne, i s sirote strane, i s bogate strane. Svi su mogli naći svoje mjesto. I u tome je njegova veličina. Ja bih rekao čak više nego u duhovnoj sferi, obzirom da je u materijalnoj sferi ostavio nesagledljiv broj projekata. Ostavio je za sobom uredan grad i ostavio je nebrojeno projekata za pamćenje. A s njegovom grobnicom očito kako stvari stoje su neka otvorena pitanja ostala, ali koliko ja sad iz medija iščitavam, mislim da je ta saga privedena kraju i da će se u narednom razdoblju riješiti to pitanje na zadovoljstvo i njegove obitelji, a i građana koji ovdje dolaze odati poštu. Gradonačelnika pokojnog Milana Bandića upravo potvrđuje ovo što vidite ovdje iza mene. Dakle, on je ostavio nesagledljiv dubok trag svojim radom, ostavivši praktično život na asfaltu grada Zagreba.